I videla sam dim, potpuno mrak usleo sve kam. Videla sam kako kuhinskih vrata nema, kako nema prozora. Gram satanoidne gadure, preljubnice, neprijateljske agente i sve to sa triumfalnim uspjehom. Ogorčena publika, ako mi još ne pogodi čime na sceni, pričeka me na izlazu iz kazališta i... premlati. Živjeti u Dubrovniku znači živjeti predrasudu u kojoj je svijet dovršen onog trena kad je posljednji kamen uzidan u krunište posljednje kule. Dubrovnik je ružan grad, ružan zato što negira suvremenost života, to jest nadređuje joj ostatke svoje suverenosti. Tašt na svoj stradun i svoj akcent, na svoj zemljopisni položaj i svoju povijest, na svoju jedinstvenost i klimu. Tašt ništa manje na svoje velike sinove i kćeri koji su ga nemogući više u njemu izdržati, napustili. Ja sam na najboljem putu da se razvolim jer sam prokisao do gole kože. Ti si na najboljem putu da izgubiš godinu jer nisi ništa učinio za popravljanje. On je na najboljem putu da poludi jer ga nervira svaka sitnica. Ona je na najboljem putu da se udeblja ko prasica, jer ne prestaje grickati kekse. Poželjela sam da nešto prsne u šemi ovoga grada, da vrag odnese s fijukom sve ustanove koje sam tu vječno gledala. Najprije onu prokletu bolju, harodinu školu, radio poštu, SDK, da pukne zemlja da avioni propužu, a zmije polete. Uzroče istini od naše sve slave, ure su jedini od obe Dubrave. Sva srebra, sva zlata, svi ljudski životi ne mogu biti plata tvoj čistoj ljepoti.